Da, to je još jedna briljantna kvalifikacija koja zahtjeva prijateljski poziv na kavu. Dakle, čovjek je jutros došao na 30. godišnjicu Hrvatske narodne banke, izgovorio bljezgarije, dakle govor koje ne znaš je li je za euro, nije za euro, je li za Europsku uniju, nije za Europsku uniju. Jesi li u Europskoj središnjoj banci, ne znam, neki oholi, valjda financijski stručnjaci koji odlučuju možda umjesto vlada, kako su to poruke? Što je to? Ako si za, reci da si za. Ako si protiv, reci da si protiv. Budi frajer, da znamo na čemu. Ne da palamudi. Izgubili smo vrijeme slušajući ga nekakve improvizacije koje su nepovezane, nekoherentne, tamo su bili ozbiljni ljudi, iskazati poštovanje prema Hrvatskoj narodnoj banci, slušali smo, ne znam nija točno što. Razumijete? I još se kasnije referira da imam unaprijed pripremljen govor. Znam sve o tome što ću reći, ali kad imam ozbiljnu temu, važnu za hrvatske građane, za hrvatsko gospodarstvo, onda iznosim ozbiljan govor sa stavom i s jasnim porukama. Da, zahvalni smo za našu monetarnu suverenost, vrijeme je, nakon što smo usvojili strategiju 2018. da uđemo u europodručje 2023. jer je to dobro za naše građane, za naše gospodarstvo.